Vi krenite. Može. Evo, možemo ovu poplava, s obzirom na sve ovo što se događa posljednjih dana, kako vidite cijelu situaciju, jeste li zadovoljni reakciju vlade, čuti li premijer na terenu? Dakle, u ovom trenutku mislim da nije vrijeme da govorimo o tome jesmo li zadovoljni nečijom reakcijom ili ne. Ono o čemu treba govoriti je da ljudi koji tamo nose vreće, koji odrađuju krvav posao, vatrogasci, vojska, civilna zaštita i drugi zaslužuju naš naklon do poda. Želim im uspjeha u radu i da u ovom trenutku sve one proboje i druge koji se događaju spriječe na najuspješniji način što mogu. Izuzetno mi je žao što su naši ljudi morali proći kroz još jednu kalvariju i doživjeti da im se potapaju kuće nekima 6 puta u 9 mjeseci. A kada poplava prođe, kada se obranimo, nadam se u potpunosti, onda ćemo razgovarati o drugim stvarima, primjerice o tome zašto nasip pogođen u potresu u 2 godine nije saniran, zbog čega se negdje i 5 godina čeka, a sve je navodno spremno da se nasip izgradi i gdje smo sve fulali u našoj organizaciji i sustava. Za to mi ne treba Google, za to mi ne treba pogledati u Italiju, dovoljno je pogledati slike koje svakoga dana vidimo iz Hrvatske.